zdravo stopalo kod djeteta je preduvjet da se uspostavi normalna shema hoda koja će kasnije čovjeku služiti tijekom cijelog njegovog života. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u današnje izdanje emisije Zdravlje na prvom mjestu na Prvom TV. Upravo je današnja tema emisije Zdravlje na prvom mjestu ravno stopalo kod djece, a naš gost danas je specijalizant ortopedije i traumatologije, dr. Marko Ostojić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, kažite nam, što je zapravo ortopedija? Ortopedija je grana medicine koja se bavi liječenjem bolesti i ozljeda lokomotornog sustava. Dakle, lokomotorni sustav, to je sustav organa za pokretanje. Čine ga kosti, spojevi između kostiju nazivaju se zglobovi i aktivni dio tog sustava su naravno mišići koji nam omogućavaju to pokretanje. Ortopedija, evo, ajmo reći što je mene osobno privuklo da i odaberem tu ortopediju, je što imamo široko polje djelovanja. Dakle, imamo, ortopedija se nekako ugrubo dijeli na konzervativnu, neoperativnu i operativnu. U toj konzervativnoj modalitete liječenja se ostvaruju, dakle, korištenjem gipsa, različitih ortopedskih pomagala, različitih lijekova, a s druge strane, i najčešće kada to nije dostatno, liječenje postižemo kirurškim operacijama. Tako, najavili ste me kao specijalizanta ortopedije i traumatologije. Dakle, traumatologija lokomotornog sustava podrazumijeva liječenje ozljeda tog sustava. To su, dakle, najčešće prijelomi kostiju, iščašenja zglobova, istrgnuća ligamenata itd. Ortopedija kao struka nastala je prije nekih 250 godina, tada je još bila u začecima, isključivo se liječile urođene mane djece. Moderna ortopedija, dakle, imamo pacijente svih dobnih skupina, dakle, od najmlađeg uzrasta, dakle, u prvom par mjeseci, što moramo uraditi ultrazvučni pregled dječjih kukova, do neke srednje životne dobi, kada značajan dio naših pacijenata su sportaši ili ljudi koji su doživjeli različite nezgode, pa do staroj životne dobi, do treće životne dobi, kada liječimo, na primjer, starije ljude koji su slomili neku kost zbog slabije kvalitete kosti ili neke degenerativne bolesti, stavljamo proteze, kuka, koljena, zapravo unaprijeđujemo kvalitetu života ljudi, bolove svedemo na minimum i tako dalje. Evo, mi smo najavili upravo u našoj emisiji da je današnja tema ravno stopalo kod djece. Kakva je u stvari struktura stopala i je li se svi rađamo s tim problemom? Stopalo je jedan vrlo kompleksan dio ljudskog tijela. Dakle, ovdje imamo jedan model stopala. Dakle, kostur stopala, koštani dio, se sastoji od 28 kostiju. I to vam već govori o složenosti strukture. Ti kosti su međusobno povezane ligamentima, učvršćene su još više mišićima koji im omogućavaju i aktivne pokrete. Za današnju temu vrlo je bitno reći da postoji svod stopala. Dakle, postoje tri svoda, od kojih je nama najvažniji ovaj unutarnji uzdužni svod. Što znači svod? To znači da stopalo pri dodiru s podlogom je na svom unutarnjem dijelu odmaknuto od podloge. Gubitak tog svoda se može okarakterizirati kao spušteno stopalo. Dakle, tada cijelo stopalo pri stajanju naliježe na podlogu i čini zapravo širi oslonac, međutim nekvalitetni. Ali evo, zašto mnogi roditelji pri rođenju svoga djeteta smatraju i uvjereni su da upravo njihovo dijete ima taj problem? Gledajte, postoji jedna ovako zanimljiva misao. Kaže da su nam stopala jednako različita kao i lica. Prema tome, različita su kod različitih ljudi i različita su u različitim životnim razdobljima. Tako da su stopala jako različito izgledaju kod novorođenčeta, kod malog djeteta, većeg djeteta, tinejdžera, čovjeka srednje životne dobi itd. Dakle, kod malog djeteta, kada se prohodava od prve do pete godine života, tada još uvijek dijete ima debeli masni sloj na tabanu. To su, dakle, masni jastučići
koji su zapravo prirodna zaštita djeteta za vrijeme prohodavanja. Dijete tada još uvijek nema svijest o tome što je opasno, što ga može ubosti, što ga može porezati. Dakle, za vrijeme dok dijete to ne nauči, tek kad se prvi put zapravo poreže ili ubode, dijete će shvatiti da mu od toga prijeti opasnost. Dakle, ima prirodnu zaštitu u obliku debelog sloja da ako se i ubode, da to neće oštetiti dublje dijelove stopala. Pretpostavljam, sada se samo nekako nameće pitanje. Roditelji kad vide taj debeli sloj, to izgleda onako okruglasto i to izgleda kao spuštena stopala. Ali dakle, do 7. godine života izgled dječjih stopala kao da su spuštena zapravo ne znači ništa opasno. Dakle, ovime možemo i poručiti svim roditeljima za koje znamo da propituju svaki detalj na svome djetetu da se u biti ne trebaju brinuti prije 7. godine. Prije 7. godine ne. Jedino u slučaju ako se dijete žali na bolove u stopalima ili u potkoljenicama, onda je to znak da se treba javiti ortoped. Evo, imamo li možda neke statističke podatke o razmjeri dakle, te pojave? Što kažu statistike? Zapravo, pouzdanih statističkih podataka nema jer različite su klasifikacije koje govore o spuštenim stopalima. Značajan dio svjetske populacije odraslih ima spuštena stopala, međutim, to im ne stvara nikakve funkcionalne probleme. Dakle, nama se javljaju prilično zabrinuti roditelji kojima su najčešće sami primijetili u mladoj životnoj dobi ili im je nekao rekao da im dijete ima spuštena stopala. Onda oni sami pokušavaju doći do uložaka, idu kod različitih ili stručnih ili nestručnih ljudi na preglede. Međutim, prava stvar je ako su toliko zabrinuti, ipak javiti se ortopedu. Mi imamo par funkcionalnih kliničkih testova pomoću kojih možemo vidjeti postoji li spušteno stopalo i ako postoji, je li to zapravo opasno i hoćemo li uključiti neki modalitet liječenja. Evo, prave li možda roditelji grešku kada nasilno uspravljaju svoje dijete kako bi ga natjerali da što prije prohoda? To je generalno u zadnje vrijeme jako aktualna priča. Dakle, ne samo zbog stopala, dijete ne valja prerano dizati na noge. Dakle, dijete, što ja nekad u šali kažem, treba pustiti da odrasta kao vuk mali u šumi. Dakle, kada mu je vrijeme puzati, on će sam puzati. Kada mu je vrijeme ustati, on će se sam popet u znamještaj i ustati. Dakle, rano prohodavanje, dok njegove nogice još nisu spremne, zato može samo dovesti do oštećenja stopala, potkoljenica, čak i kukova. Ali evo, svjedoci smo da su roditelji često zabrinuti ukoliko primijete ili misle da su primijetili upravo problem ravnih stopala, a ne liječe ih na vrijeme. Da, nama kao liječnicima je teško nekad uvjeriti roditelje da to nije toliko veliki problem. Dakle, do 7., 8., pa nekad i do 10. godine života, ako postoje ravna stopala, to je zapravo poprilično prirodno. Dakle, samo već smo spomenuli ako se dijete žali na bolove. Dakle, kada nama roditelji dovedu djecu, mi možemo vidjeti je li problem, ako postoje spuštena stopala, je li problem na koštanim strukturama ili je problem na mekim takozvanim strukturama, znači na ligamentima, mišićima. Ako je problem na koštanoj strukturi, to se već treba ozbiljnije liječiti, pa nekad čak i operativno. Ako je problem na mekim strukturama, onda se može propisati neki uložak ili neke vježbe koje će poboljšati stanje. Dakle, ako i mi nismo sigurni u čemu je problem, to se prilično jednostavno riješi, uslika se rendgenska snimka i zapravo vidimo koja je jednostavna i brza pretraga, a može nam puno toga reći o dječjem stopalu. Evo, doktore, spomenuli smo malo čas i prve korake kod djeteta. Kako odabrati adekvatnu i pravu obuću za te prve korake dječje? Gledajte, što se tiče obuće, prvo moramo reći da u stopalu postoje takozvani intrinzički mišić, unutarnji mišić stopala. Dakle, reći ćemo nešto o tim dječjim cipelicama. Dijete treba što više forsirati da hoda boso.
Dakle, naša stopala prirodno nisu stvorena za hod po parketu, po pločicama, po asfaltu ili za hod u obući. Naša stopala su napravljena da hodamo bosi. Kada mi hodamo bosi po neravnom terenu, ti mali mišići u našim stopalima se vježbaju. Zapravo stopalo staje neravnomjerno opterećeno i ti mišići se uključuju. Kad se prerano nosi obuća, danas većina skupe obuće, u nas nekako roditelji ne štede na djeci i kupuju im skupu obuću koja u sebi ima uložak najčešće. Kada dijete obuče tu obuću, uložak umjetno podigne svod stopala i mi zapravo isključujemo te mišiće koji trebaju raditi unutar stopala. I kada su oni isključeni, oni još više slabe i to dovodi zapravo do pada stopala. Prema tome, kada kupujemo obuću, ipak nekad gleda da se kupi malo ravnija obuća, a ne sa uloškom, koliko god to kontradiktorno zvuči. Evo, podaci tvrde kako se ovaj problem češće pojavljuje kod gradske djece u školskom uzrastu. Zbog čega? Taj problem zapravo je češći kod gradske djece, vjerojatno zbog toga što ipak ljudi u ruralnim sredinama manje koriste obuću, više hodaju bosi, više vježbaju tu muskulaturu. Dakle, postoji par nekih predisponirajućih čimbenika za ravna stopala. Prvi bi bio genetika na koji ne možemo utjecati. Dakle, ako su roditelji imali, postoji šansa da će imati i dijete. Međutim, druga dva čimbenika zapravo možemo popraviti. Jedna bi bila pretilost. Ipak, djeca sa većom kilažom, mislim, sama logika nam nalaže da je na njihovim stopalima veće opterećenje. I fizička aktivnost. Dakle, što se tiče fizičke aktivnosti, djeca moraju se ipak u ranoj dobi baviti sportom i imati neke aktivnije oblike igre i to će sigurno smanjiti mogućnost incidencije spuštenih stopala. A evo, svjesni smo da do tog problema dolazi upravo zato što djeca, tako reći, ne izlaze iz svojih patika i svojih tenisica. To je istina. Dakle, molim vas, apeliram na roditelje, posebno u ljetnim toplim mjesecima, izujte dijete boso i neka hoda po neravnom terenu, po kamenju, po plaži. Ništa mu neće biti, a to će blagotvorno utjecati na njegove stopala. Da. Evo, liječenje. Kada govorimo o liječenju, kako se dijagnosticira poremećaj i što činiti? Kakva je uspješnost dovođenja stopala u pravilan oblik? Prvo što se liječenja tiče, još jednom apeliram roditelje da se ne brinu previše prerano. Dakle, većinom djeca, što se kaže pod navodnicima, izrastu iz tog problema. Djeca koja su i u ranim godinama imala spušteno stopalo, poslije nemaju. Postoji značajan dio svjetske populacije i starije dobi koji imaju spuštena stopala, to im funkcionalno ne predstavlja probleme. Vrlo je zanimljiva priča, vjerojatno najpoznatiji nogometaš svih vremena, Pele, kad su ga primali u tu kuću slavnog brazilskog nogometa, je dao simbolično otisak svog stopala kao u nekom metalu. Kad se čovjek izuo, vidjeli su svi da ima ravna stopala. A to ga nije spriječilo da postane vrhunski sportaš, jedan od najboljih ikad. Prema tome, još jednom apeliram, trebamo malo umiriti roditelje. Što se tiče liječenja, kod odraslih sa spuštenim stopalima, ulošci su potrebni. Ortopedski ulošci. Kod neke djece su potrebni, ali kod velike većine nisu. Dakle, još jednom, uložak umjetno podigne svod stopala, ali isključi naše mišiće. I ne da kažem da nisu korisni, nego mislim osobno da nekad znaju biti štetni. Profesor Epley, autor jednog od najkorištenijih ortopedskih udžbenika, je rekao da ulošci štite cipele, a ne stopala. I sa tim se apsolutno slažem. Kada već spominjete ortopedske uloške, njih bi trebalo birati uz pomoć ortopeda, a ne samo inicijativno. Apsolutno se slažem s tim, jer postoji veliki pritisak raznih farmaceutskih kompanija, ljekarni, ljudi koji prodaju uloške. Evo, nadam se da roditelji će
posebnu pažnju pridati da ne nasjedaju na takve trikove i da se obrate profesionalcu. Jer kad djeci prerano stavimo uloške, postoji ona anegdota o izlasku leptira iz kukuljice. Dakle, čovjek je išao šumom i vidio malog leptira kako se muči da izađe iz svoje kukuljice. I onda je onako htio mu je pomoći, razrezao mu je kukuljicu. I taj leptir nikad poslije nije mogao poletiti. Jer razbijanjem kukuljice leptir ojačava svoje mišiće s kojima poslije leti. Prema tome, kada djecu prerano stavimo u, rekao bih, prezaštićenu obuću, oduzeli smo im njihovo pravo da vježbaju. Dakle, još jednom, kao mali vuk u šumi, ako dijete odrasta, mislim osobno da će biti puno zdravije. Vi ste spomenuli i apelirali svim roditeljima da se ne trebaju pretjerano brinuti ukoliko dođe do ovog problema dok su još mladi. Međutim, je li postoje neke veće posljedice ukoliko se taj problem ne riješi na vrijeme? Već smo rekli, postoje različiti oblici spuštenih stopala. Roditelji bi trebali dovesti dijete na pregled. Mi ćemo lako utvrditi je li to neki ozbiljan poremećaj koji dovodi do spuštenog stopala ili su to takozvana fiziološka spuštena stopala koji sigurno neće dovesti do nekih funkcionalnih problema. U najgorem slučaju kao odrasli će nositi ortopedske uloške, ali do ozbiljnih problema neće doći u većini slučajeva. Dakle, ali trebaju se ipak obratiti profesionalcu. Evo, pridaje li se ovom problemu adekvatan značaj, posebice prevencije ovih poremećaja u našoj sredini? U našoj sredini ovo će možda zvučati malo karikaturno, ali se tome puno ljudi pridaju prevelik značaj. Dakle, već smo spomenuli, to je najviše pritisak ljudi koji prodaju ortopedske uloške. Dakle, roditelji, ako vidite da dijete bole stopala ili bole potkoljenice, javite se. Ali nemojte se prerano brinuti i nemojte da ipak nasjedate na pokušaje uzimanja novaca od strane ipak nekompetentnih ljudi. Evo, tko najviše može pomoći u prevenciji? Jesu li to roditelji, je li to škola? Kako potaknuti šport i tjelesne aktivnosti mladih tako da sigurno stanu od tih problema? Pa gledajte, uvijek mi apeliramo na roditelje da djecu upisuju na različite sportove. To će prevenirati i spuštena stopala, i pretilost kod djece, i skoliozu kralježnice. Tako da, to je više onako socijalni problem. Što se tiče stopala, apeliram da cipelice se trebaju nositi samo kad dijete izlazi vani. Dakle, ne postoji razlog da dijete u kući bude obuveno. Dakle, u kući se u ljetnim mjesecima hoda bos, a u zimskim mjesecima mu obujte debele čarape, postoje one sa gumenim čepićima da dijete ne kliže i koja su isto dobra jer im malo onako stvara neravnu podlogu. Ali dakle, što manje cipele i ipak forsira djecu da se bave sportom i propagira jedan zdravi način života. Evo, dosta smo puta tijekom našeg razgovora ohrabrili roditelje da se ne trebaju previše brinuti, međutim, na koncu razgovora možemo poručiti svim našim gledateljima kako pravilno educirati prvenstveno mlade roditelje o ovom problemu i koju poruku možda poslati mladima, kako da se paze. Dakle, svoje dijete redovito gledajte. Ovo ne govorim samo što se tiče stopala. Pogledajte kakvo mu je držanje. Je li savijeno? Je li mu kralježnica u ravnini? Kakva su mu stopala? Ako primijetite neki problem, javite se. Ali mislim, mi smo inače ovako ljudi u Hercegovini, nekako zdrava populacija. I ukoliko se dijete bavi sportom, ako se zdravo hrani, ako odrasta u jednog zdravog, mladog čovjeka, u velikoj većini problema on neće imati takvih zdravstvenih problema. Doktore Ostojiću, hvala vam najljepša što ste izdvojili svoje vrijeme, bili gost naše emisije Zdravlje na prvom mjestu, na Prvom TV i svakako vam želimo puno uspjeha u vašem radu na dobrobit svih naših mališana. Hvala vam puno na pruženoj prilici da prezentiram ovakvu jednu zanimljivu temu. Poštovani gledatelji, čuli smo, oblikovanje stopala je trajan proces, a ako se problem i pojavi, ne brinite. Doviđenja.